Razgovor s povodom. Urednica Nevenka Dujmović. Julian Eden Bušić, američka je prozna spisateljica, eseistica i prevoditeljica, supruga hrvatskog emigranta Zvonka Bušića, s kojim je u rujnu 1976. sudjelovala u otmici zrakoplova na letu od New Yorka do Chicaga. Cilj otmice bio je pokušaj prisiljavanja američkih i europskih medija da objave letke koje su namjeravali izbaciti iz zrakoplova, a kojima su željeli privući pozornost na status hrvatskog naroda u tadašnjoj Jugoslaviji. On je zbog toga proveo 32 godine u zatvoru, te je pomilovan 2008. godine, dok je Julie oslobođena 1990. godine. Nakon toga Julie Bušić vodila je hrvatski ured u San Francisku i 2,5 godine bila savjetnica u veleposlanstvu Republike Hrvatske u Washingtonu. 1995. vratila se na stalan boravak u Hrvatsku, gdje se nastavila baviti pisanjem i književnošću. Tekstovi su je objavljeni u brojnim američkim i hrvatskim časopisima i listovima. Njezina prva knjiga, Memoari ljubavnici i luđaci, dobila je 1997. godine nagradu Društva hrvatskih književnika. 2008. godine izlazio je autobiografski roman Tvoja krv i moja, a ove 2012. pojavljuje se i njezin treći roman Živa glava, objavljen u izdanju nakladnika Interpublic. Ovaj treći roman, Živa glava, ujedno je i povod za razgovor s našom današnjom gošćom, Julie Bušić. Dobar vam dan i hvala vam lijepa što ste se odazvali pozivu da evo gostujete u emisiji Razgovor s povodom. I hvala vama što ste me pozvali. Evo, krenimo od našeg povoda, krenimo od knjige koja je nedavno prošli tjedan imala svoju promociju u Mimari, u dvorani Auli, koja je bila ispunjena do posljednjeg mjesta i gdje je doista došlo jako puno ljudi koji su, ja bih rekla, štovatelji vaše riječi, vašeg književnog dijela, ali i vašeg života. Vaš roman Živa glava romansirana je autobiografija stvarne žrtve silovanja vukovarske žene koja je prošla pakao silovanja i zlostavljanja tijekom jugoslavensko-četničke okupacije Vukovara. Nekako se na početku nameće pitanje zašto ova tema, zašto Vukovar, što je to što vas zapravo uz tu cijelu priču veže? Pa to je malo složeno pitanje, ali ću pokušati to objasniti. Odavno sam imala vezu sa Vukovarom od kad sam radila tamo na iskopavanje masovnih grobnica. A tada sam napisala današnje izvješće za medije i za veleposlanstva i tako dalje, baš o tome. Pa mi se to urezalo duboko u srce. I pogotovo što nije bilo baš pravde za žrtve iz Vukovara, pa uvijek sam imala duboke osjećaje prema svim tim žrtvama. Prošle godine sam bila na konferenciji za tisak kad su se vukovarske žene prvi put pojavili u javnosti i govorili o tome što su doživjeli za vrijeme okupacije. I zamislite, oni su šutjeli više od 20 godine, su sve nosili u sebi, a možda samo najbliže su znali što im se dogodilo, a neki od žene nisu nikom govorili što je bilo. I slušajući sve i vidjevši te hrabrosti i velikodušnosti žene, morala sam o tome nešto pisati. Donijela sam taj dan odluku da ću morati o tome nešto pisati. I još sam mislila, na primjer, da ako se o tome nešto piše, onda taj pisac treba imati nekakvo iskustvo sa nekim od tih pitanja. Na primjer, ja sam bila u zatvoru, a bilo je pokušaj silovanje, u zatvoru, nije uspio, hvala Bogu, ali znam tu dinamiku između tamničara i zarobljenice, što je vrlo bitno, za ovakvu priču.
Pa bilo je dosta dodirnih točki i to je još jedan razlog zašto mislim da sam trebala pisati tu knjigu. Da, pokušajmo se sad nekako vratiti u sadržaj samog romana, u sadržaj te radnje. Dakle, knjiga je nastala prema istinitoj priči Vukovarke. Tko je zapravo ta žena i što je prošla? Pa to je moja prijateljica, postale smo dobre prijateljica, to je divna žena i kao sve te žene koje su sad progovorile i ona mi je posudila, želim reći, svoju priču i svoj život da bi napisala knjigu o svima njima, jer sve žene imaju svoju priču i ona je kao govorila u ime svih tih žena, jer imaju zajednički cilj i to je roman. Nisam ju htjela imenovati jer bi neko mogao imati primjedbe i šta ja znam, pa to je kao način zaštite da uvijek može reći da to nije rekla, da sam ja romanizirala knjigu i zato mislim da je bolje da je samo opća priča o svim tim ženama. Mm-hmm. To je zapravo nekoliko glasova kroz koje vi pričate. Jedan glas je zapravo njezin glas koji se pojavlja u knjizi. Vi ste tu kao sveznajuća pripovjedačica. Negdje se ti glasovi zapravo i miješaju u pričanju te romansirane biografije. Da. Pa to je, knjiga je napisana na raznim razinama, kao iz snimke, iz njezinih usta recimo i onda kao što ste rekli osoba koja sve to promatra i analizira i tako dalje. Što se je zapravo njoj dogodilo? Evo da našim slušateljima možda malo otkrijemo dio te priče. Pa prije no što je sve razbuktalo, neki su se zatekli u Vukovaru, mislim u tim dijelovima gdje nisu više mogli izaći. I onda su bili zatočeni u raznim kućama na veleprometu po Vukovaru. I to su bili kao kućni zatvori su bili. A ona bila u jednoj od tih kuća i silovana nekoliko puta, prvi put mislim od jednog čovjeka samo jedan put i onda drugi put je morala odabrati ko će ju silovati. I onda je kao pripadala njemu za vrijeme okupacije dok nije uspjela na slobodi. I onda na kraju kad je Vukovar pao došli su neki strani i onda opet masovno silovanje dok nije uspjela izaći iz grada. Kako njezina sudbina završava? Pa ona je tužila svoje silovatelje prije 10 i nešto godine. To je duga, jadna priča, a taj prvi je dobio, mislim 2 i nešto godine, on je pobjegao odmah. Nije bio u zatvoru samo kratko. I taj drugi, on je bio oslobođen. Pa morate čitati knjigu da neću sve otkriti, ali onda su se žalili, a taj slučaj leži već od tada u ladicama Ministarstva pravosuđa. Da, to je zastrašujuća činjenica koja zapravo ostaje kao gorak teret nakon čitanja tog romana, da dakle takvi ljudi koji su činili takve zločine i taj prvi lik Rade i taj drugi Dule još uvijek zapravo postoje, šeću ulicama Vukovara, Borovog naselja, da nisu kažnjeni, da ih pravna država ni na koji način nije sankcionirala. To je jedan takav paradoks koji, ja ne znam, postoji li još negdje u svijetu, je li to što se događalo ovdje u Vukovaru nešto što je jedinstveno? Pa ja to ne mogu objasniti, stvarno, ja kao Amerikanka. Pa zamislite, na primjer, Izraelci, a kad bi se to dogodilo, Izraelcim ženama, na primjer, oni su toliko efikasni, toliko se brinu o svojim ljudima, na primjer. To nema šanse da ne bi zadvorili sve te, da bi bili dovedeni na sud. Mislim, nema šanse. A mislim, isto tako u Americi, u nekim zemljama, to nema šanse da bi to prošlo. Ali to je, ja mislim, puno sam to analizirala. Mislim da je to pritisak
iz međunarodne zajednice, možda ne direktno, ali naši su to tako shvatili. Da ne treba ići tim putem jer će to pokvariti suživot. Ali ne može biti suživot bez pravde. To mi moramo razumjeti. Mora biti pravde, kao što su imali u Južnoj Africi, na primjer. Oni su imali komisiju Truth, pa istina i pravda komisije, na primjer. I svi ti koji su počinili te zločine, oni su se dobrovoljno pojavili tamo i bili su oprošteni. Oni su se ispričali svojim žrtvama i oni su očistili svoje duše, a žrtve su dobili nekako zadovoljstvo. I onda je život mogao teći dalje. A od toga ništa nije bilo ovdje. I to se mora dogoditi da bi mogao biti suživot. Da, nije se dogodila ta katarza, nije se dogodilo to pročišćenje i vrlo je teško onda zapravo govoriti o toj dimenziji oprosta. Sad mnoge stvari i kroz priču ove žene, koja je zapravo priča mnogih žena u Vukovaru, izlaze na vidjelo. Može li se reći koliko je zapravo takvih žena? Pa ne može se reći. Ima ih više i više sa vremenom, ali imajući na umu da, na primjer, u Americi pa oko 37% žene koje su bile silovane prijavili su slučaj policiji, pa možete zamisliti koliko ih ima u Hrvatskoj, gdje je još puno više stigmatizirano. I na samoj promociji govorila je gospođa Marija Slišković, koja je predsjednica jedne udruge koja dakle sada brine. Sunčica, da. Sunčica, vi surađujete sa gospođom Slišković? Pa da, mi surađujemo i proširit ćemo ukoliko možemo i izvan Hrvatska, a ako ne možemo dobiti ovdje zadovoljstvo s pravnim organima, onda ćemo i naći vani. Neki dan je američka aktivistica Eve Ensler, koja je inače autorica Vagini monolozi, jako je poznata aktivistica u Americi, imala sjajan članak, kao da sam ja to napisala, mislim, sa podrškom za vukovarske žene, kako trebaju dobiti svoju pravdu i svoje prava i mislim kao samo razumljiva stvar, kao nešto što je. Da, i zašto naši to ne kažu? Mislim, imamo toliko feminističke grupe i tako dalje ovdje, pa di su oni? Pa što su oni radili? Je li oni radi samo na nekim slučajima, ali ne u drugim slučajima? Ja to ne razumijem. Pa to je meni nešto vrlo smiješno. Da, uvijek se postavlja negdje to pitanje kako uopće razumjeti da ne postoji interes, da ne postoji ni ovaj službeni, ni pravni, ni državni interes, dakle, za te žene koje su prošle to što su prošle. S druge strane, ne postoji ni jedan ovaj opći društveni, socijalni interes za te žene. Ne postoji gotovo ni jedan umjetnički, književni ili filmski interes. Evo, s druge strane, postoji taj film Angelina Jolie koji je izazvao toliko bure i tako dalje. A ovdje postoje priče koje su još neispričane i zapravo ih nitko nema volje ni čuti. Ja, na primjer, je zanimljivo kako su svi hrlili na premijera Angelina Jolie ovdje u Zagrebu, da bi vidjeli slučajeve iz Bosne u virtualnom svijetu, dok nemaju interes ni vremena se baviti tim pravim slučajevima u pravom, stvarnom životu u Hrvatskoj. Zato nije zanimljivo. Kako vi to kao, evo recimo i Amerikanka doživljavate? Kako to objašnjavate? Mislim da je to sramota, naravno. Sramota. To ćemo promijeniti i idemo dalje, jer žene su upornije od muškaraca. Mi smo strpljivi. I mi možemo gnjaviti jako puno ako imamo neki cilj u glavi. Mi ćemo naći način. Da. Na samoj promociji, evo, pa i u predgovoru knjige govorilo se o tom problemu silovanja i usko ga se vezivalo za problem identiteta, zapravo jednog uništenja identiteta kroz činjenicu silovanja. Govorilo se o toj moći posjedovanja, dakle, i o tim svim nijansama između, kako ste i sami rekli, žrtve i onoga nasilnika koji se nalazi s druge strane. Koliko vam je to zapravo u tom jednom psihološkom smislu bilo zanimljivo? Negdje ste na početku razgovora rekli da tu napetost u tim odnosima negdje razumijete.